Rijetko koji muškarac barem jednom u životu nije poželio sjesti u Mustanga i njime prijeći cijelu dionicu legendarne Route 66. Upravo u gradu kroz koji prolazi ova povijesna ruta Las Vegasu okupili su se ljubitelji Mustanga kako bi proslavili 50. godišnjicu ovog kultnog automobila. U ovom autu ne možete ne izgledati dobro. Svaki puta kada se zaustavi on izvlači osmijeh na lica ljudi. Užitak ga je zavoziti, to je jednostavno nevjerojatno iskustvo. Sa 17 godina dobio sam vozačku dozvolu. U blizini je bio Fordov salon i na njemu je bila slika Mustanga iz 69. Od tog dana sam želio upravo taj auto i zato sam si ga i kupio. To je način života, preko zime ga spremimo u garažu, a preko ljeta je vani i uživamo u njemu. 50. godišnjicu izlaženja Mustanga obilježio je i Ford, koji je prvi model Mustanga na tržište izbacio davne 1964. godine. Tada su, kako bi promovirali novi model, jednog Mustanga rastavili i ponovno sastavili na vrhu Empire State Buildinga. To su napravili sada, ali s najnovijim modelom Mustanga.